toga u tome biti, to nas ne treba zabrinjavati. Da li brodogradnja može biti restrukturirana? Nije to jednostavna priča i nisam siguran da je ovo ministar, kako kaže financija, nađite mi kupca, ja ću to prodati. Jer je bilo pokušaja prodaje brodogradilišta, bilo je i interesa za kupnju brodogradilišta, ali ne kao integralnih poslovnih cjelina. Što je vrlo važno jer brodogradilište je još uvijek, odnosno brod, jedini globalni hrvatski proizvod uz tek, ja bih rekao, posljednjih nekoliko godina turizam. Prema tome, njegova implikacija na ukupnu ekonomsku sliku zemlje su itekako važne. Češće uprave trebalo mijenjati pa bi možda bilo manje problema. Mislim, čak ne uprave, nego da bismo morali na pravo mjesto, sad slušam što Krešo komentira, postaviti sve. Od nadzora, od uprave, pa čak i sindikata, jer je i to bio jedan od elemenata krize. Ali događa li se često kad je država vlasnik da zapravo izgubi tu finu granicu između toga što je vlasnik, a što je menadžment? Može se to dogoditi, slažem se s vama, međutim imamo primjera, evo, naše susjedne Italije koja je godinama, desetljećima razvijala kooperativni sustav sjeverne Italije na državnim brodogradilištima. Kao što smo imali slučajeve skandinavskih privatizacija, danskih privatizacija, njemačkih privatizacija koje su bile uspješne. Ja, dapače, moram priznati, ja sam zagovornik privatizacije brodogradilišta, ali takvog koncepta koji je čuvat će, kao bih rekao, brodogradilište kao poslovnu cjelinu. Ako uspijemo takvog kupca naći, to će biti sjajno. Da. Gospođo Srdoć, vi ste u vezi sa ovim da je država, dakle, veliki poslodavac, da se dosta novca vrti na neki način i prolazi kroz državne ili institucije u vlasništvu države, rekli nešto što treba svakako komentirati. Dakle, nepostojanje ekonomske slobode, to se prije svega odnosi na ovu slobodu od države, rezultira nepostojanjem i političkih sloboda. Da. To znači da u stvari kad ste vi vezani kao poduzetnik i recimo prodajete državi i vi ovisite o državi kad će vam platiti, da država vas može ucjenjivati sa plaćanjem 360 dana, a može vam platiti sutra. To naprosto nije istina. Tako da u biti znamo kako je u zdravstvu. Tako da ja vas ispričam. Gospodin Šuker, oprostite dok ja govorim sada, budite demokratski. Evo. Bitna stvar za gledaoce, za porezne obveznike, za građane Hrvatske je odnos između poreznih obveznika i države. To znači da država nema šta skrivati od poreznih obveznika jer oni plaćaju porez kako bi država bila njihov servis. Oni su public servants na engleskim, znači oni javno služe građanima, poreznim obveznicima. Činjenica je da što ljudi žele? Ljudi žele više novaca u svom džepu. To znači viši ekonomski rast. Činjenica je da se viši ekonomski rast ne može ostvariti dok god su državni rashodi 52% i 40% i sve su to previsoki državni rashodi. Znači previsoki državni rashodi, prevelika uloga države u ekonomiji gdje zapravo država ne želi privatizirati tvrtke. Koliko je firmi, koliko je tvrtki privatizirano ove godine? Može se navesti Pliva, ali šta od onih 40% bruto društvenog od firmi, od 40% društvenog proizvoda koji još uvijek generira država. To znači da god je država toliko uključena u ekonomiji, nema ekonomskog rasta, znači nema viših plaća za ljude. Mi trebamo investicije, mi trebamo strana ulaganja jer domaće štednje nemamo toliko jer i tu domaću štednju koju imamo uzme država za financiranje njezinih potreba. Znači za strane investicije trebamo napraviti reformu. Gospodine Merliću, mogu ja samo reći, nek mi neko kaže ako je državni proračun 108 milijardi, ako je bruto domaći proizvod preko 250 milijardi, kako je onda državna potrošnja 52%? Međutim, kažem, to je niz neargumentiranih ocjena. U ovom trenutku Hrvatska država... Dobro, ovo što ste rekli isto puno. Ali čekajte, gospodine Merliću, molim vas, puno, pa sigurno da je puno, ali između 45 i 52% je velika razlika. 7%. Ma idealno je 23%. Gospođo Srdoć, možete vi mene pustiti da ja kažem do kraja. Druga stvar, ovako, mirovine, plaće i zdravstvo u Hrvatskoj su 72% proračuna. Prema tome... A tu nam istovremeno ovi izvana i najviše prigovaraju. Mogu li se samo čas ako se smije uključiti? Izvoli, Nadane. Ja imam isto nešto vezano za mirovine. Samo najprije gospodin Vidošević, pa se vraćamo gospodinu Šukeru. Jer Šuker dopušta Vidoševiću, ali Srdoć ne. Pušta Vidoševiću, zašto ne? Ne. Oprostite, ko sada govori onda? Gospodin Vidošević. Ako smijem. Vi ste malo prije brzo rekli, naše ljude ne zanima veliko teoretiziranje, ali ja ću praktično odgovoriti. Sjedinjene Američke Države kao jedina globalna sila i kao predvodnica globalnog liberalizma, preko 30% stanovništva nema uopće pokriveno socijalno osiguranje.
Prema tome, ako idete s tom pretpostavkom, to znači da nam 1,5 milijuna Hrvata ne bi smjelo imati nikakva socijalna prava. To je suština priče. Ako bismo o takvoj državi razgovarali, onda bi puno stvari išla lakše. Druga stvar, useljenička politika SAD-a je pokrivala mnoge otvorena pitanja koja se u Hrvatskoj danas pojavljuju, kao što je pitanje niskog nataliteta, visokog stupnja mortaliteta, velikog broja umirovljenika, što hrvatsko društvo strukturno ne može riješiti u narednih 10, 15 ili 30 godina, već prema tome koliko će nam vremena trebati ili da se nešto spektakularno dogodi natalitetnoj policiji, što sumnjam. Ali i ovakvim odnosima penzije su premale.